咖啡豆也不会很酸。哎呀，动辄。Ja sam Karla Mikulandra, dolazim iz osnovne škole Vidici Šibenik, imam 13 godina, mi smo ovdje crtali mural na suhom zidu, sjene od djece, da bude ovaj prostor od dječjeg dispanzera zabavniji i ugodniji djeci kada dolaze. Ovo je radionica mural koja je nastala na prijedlog, na poticaj doktorice Lori Umek koja radi ovdje na dječjem dispanzeru. I ona je predlagala to još prije dječjeg festivala, međutim kako je to za vrijeme dječjeg festivala prilično vruće u ovom dijelu i daleko nam je od centra grada, mi smo je ostavili za jesen, tako da smo negdje u studenom započeli i u par navrata, u par puta smo završili ovu radionicu. Mi smo evo već išli s nekim malim intervencijama, poklonili smo dio arhive dječjeg festivala, onoga što je stizalo na likovne natječaje i time su opremenjeni prostori i dječjeg dispanzera i dječjeg odjela Šibenske bolnice.